Ja sam Matilda Marković i učiteljica sam hrvatskog jezika u osnovnoj školi Draganići u Draganiću. Danas ću s vama održati sat hrvatskog jezika. Što ćemo mi danas to točno naučiti? Naučit ćemo odnose među riječima, odnosno upoznat ćemo pojmove sinonima i antonima. Isto tako upoznat ćemo neke značajke sinonimskih i antonimskih parova. Naučit ćemo razlikovati bliskoznačnice od istoznačnica te osvijestiti važnost i značaj sinonimije u hrvatskom jeziku. Draga djeco, kao što je to uobičajeno da nove jezične sadržaje usvajamo i otkrivamo putem polaznog teksta, tako sam i ja za vas odabrala danas jedan polazni tekst. Tekst je aktualan, tekst je nov i preuzet je sa internetskih stranica Večernjeg lista. Ovo je ulomak intervjua našeg hrvatskog znanstvenika, profesora Ivana Đikića. Poslušajmo ga. Znanstvenik Ivan Đikić o pandemiji koronavirusa. Sama pojava ovog zadnjeg virusa kojeg nazivamo koronavirus nalazi se u okolini grada Wuhana. Najvjerojatnije se virus prenio sa šišmiša na čovjeka. Taj virus normalno živi u životinjama. Mutirao je i prešao na čovjeka koji je tu zarazu proširio dalje. Ciklus virusa pojavljuje se svakih 10 godina. Ljudi moraju znati da koronavirus nije najopasniji virus. Trenutačno u svijetu postoje i opasniji virusi. Mi moramo raditi na tome da pronađemo lijek cjepiva i da se izborimo s tim. Virus će se pojavljivati, a o nama ovisi koliko ćemo ga ozbiljno shvatiti, objasnio je Đikić i poručio svim građanima Hrvatske. Djeco, čuli ste što je Hrvatima poručio naš ugledni znanstvenik profesor Đikić. No krenimo mi na istraživanje današnjih jezičnih činjenica. U istraživanju poslužit ćemo se i nekim rečenicama iz ovog polaznog teksta. Istražite i zaključite. Dobro promotrite sljedeće rečenice. Prva rečenica glasi: Znanstvenik Đikić obznanio je svijetu svoje mišljenje o virusu. Druga rečenica glasi: Znanstvenik Đikić izrekao je svijetu svoje mišljenje o virusu. Što zaključujemo? Podcrtane su dvije riječi. Podcrtane su dva glagola: obznanio je i izrekao je. Razlikuje li se obavijest koja je dana u prvoj rečenici od obavijesti koja je dana u drugoj rečenici? Razmislimo malo. Dolazimo do zaključka da je obavijest dana u prvoj rečenici ista obavijesti koja je dana u drugoj rečenici. Promotrimo sada i sljedeći primjer. Promotrite također ove dvije sljedeće rečenice. Prva rečenica glasi: virusi će se pojavljivati i u budućim naraštajima. Usporedimo prvu rečenicu s drugom rečenicom. Virusi će se pojavljivati i u budućim generacijama. Označene su i podcrtane, odnosno crvenom bojom istaknute dvije riječi: naraštajima i generacijama. Primjećujete da su obje riječi imenice. Što zaključujemo? Obje rečenice prenose istu obavijest. Obje rečenice prenose istu obavijest, ali u sebi sadrže riječi istog ili sličnog značenja. Riječi koje pripadaju istoj vrsti imaju isto ili slično značenje, a različit izraz zovu se sinonimi. To su vam riječi poput generacija i naraštaj, društvo, zajednica, kuća, dom, sreća ili radost. Neke riječi imaju slično značenje, a neke imaju potpuno isto značenje i možemo ih zamijeniti. Dvije riječi istog ili sličnog značenja čine sinonimski par. Taj sinonimski par razlikujemo. Riječi istog značenja, to su riječi glazba, odnosno muzika,
računalo, kompjutor, sustav, sistem i ogledalo ili zrcalo. To su riječi koje u rečenicama imaju potpuno isto značenje. Za razliku od istoznačnica, u hrvatskom jeziku postoje i bliskozračnice. To su riječi sličnog, odnosno bliskog značenja. Značenje im nije potpuno isto, ali je slično, odnosno blisko i može se u nekom kontekstu upotrijebiti. To su riječi poput sjajan, blistav, strašan, opasan, virus, odnosno bolest, maska, zaštita. Znači, uočili smo da u hrvatskom jeziku postoje riječi koje imaju potpuno isto ili slično značenje. I to je, djeco, bogatstvo i raznolikost hrvatskog jezika. No, krenimo dalje. Promotrimo i sljedeći primjer, odnosno sljedeće rečenice. Povijest bilježi sve ljudske uspjehe. Usporedimo ovu rečenicu i obavijest koju ona prenosi sa sljedećom rečenicom. Povijest bilježi sve ljudske neuspjehe. Podcrtane su opet dvije riječi, dvije imenice. Imenica uspjeh i imenica neuspjeh. Razmislite malo. Kakvo značenje imaju ove dvije riječi? Je li obavijest koja je poslana u prvoj i u drugoj rečenici ista? Nakon razmišljanja dolazimo i do zaključka. Ove dvije rečenice daju obavijest koja je potpuno suprotna. Riječi koje pripadaju istoj vrsti, a imaju suprotno značenje, zovu se antonimi. Eto, djeco, uočili smo da u hrvatskom jeziku i postoje riječi koje mogu biti potpuno suprotnog značenja. No, da bismo mi utvrdili ono što smo naučili, pogledajmo još neke primjere. Promotrimo sljedeće rečenice. Virus se pojavio iznenada. Podcrtan je glagol. Se pojavio. Usporedimo tu rečenicu sa sljedećom rečenicom. Virus se povukao iznenada. Djeco, što zaključujete? Kakvog su značenja ove dvije rečenice? Pretpostavljam da i sami možete zaključiti da su rečenice suprotnog značenja. Pogledajmo sljedeće dvije rečenice. Svatko se nosi sa svojim strahom. Istaknuta i podcrtana je zamjenica svatko. Usporedimo tu rečenicu sa sljedećom rečenicom. Nitko nije imun na strah. Djeco, pretpostavljam da ste i ovdje zaključili da im je značenje suprotno. Kao što primjećujete, u ovim rečenicama prve dvije istaknute riječi su glagoli, a druge dvije istaknute riječi su zamjenice, odnosno primjećujete da su te dvije suprotne riječi pripadaju istoj vrsti. Te dvije riječi koje pripadaju istoj vrsti, ali imaju suprotno značenje, čine antonimski par. Pa promotrimo još neke primjere antonimskih parova. To mogu biti i dvije imenice, na primjer mir, nemir, odnosno zdravlje, bolest. Mogu to biti i dva pridjeva, jak, slab, velik, malen. Možemo istaknuti i neke glagole, doći, otići, ili širiti se, povlačiti se. Već smo vidjeli u prethodnim rečenicama primjere zamjenica svatko, nitko. Primjer suprotnih prijedloga su prijedlozi od, do. I imamo primjer suprotnih priloga blizu i daleko. Evo, djeco, danas smo doista naučili da je hrvatski jezik bogat i da je hrvatski jezik iznimno, iznimno raznolik. Naučili smo da u hrvatskom jeziku postoji mnogo riječi koje možemo zamijeniti jedne drugima
i da se one zovu sinonimi, odnosno istoznačnice ili bliskoznačnice. No naučili smo da i postoje riječi koje imaju potpuno suprotno značenje i da se one zovu antonimi. Eto, što nakon svega možemo zaključiti? Zaključili bismo da je istoznačnost ili bliskoznačnost, odnosno sinonimija, bogatstvo hrvatskog jezika. No kako ćemo mi usvojiti i osvojiti to bogatstvo? Čitanjem. Čitanjem djeco usvajamo nove riječi i bogatimo svoj rječnik. Stoga čitajte, jer jedino tako možete oplemeniti i obogatiti svoj rječnik. Evo djeco, nadam se da ste uvidjeli kolika je ljepota i raznolikost hrvatskog jezika i koliko je važno usvajati i bogatiti svoj rječnik. No evo, pokušajmo i sada riješiti zajedno jedan mali kviz. Razmislite dobro o svakom pitanju. Prvo pitanje glasi: kojoj značenjskoj grupi pripadaju riječi noć, dan? Razmislite malo. Pretpostavljam da ćete doći do točnog odgovora, da su to antonimi. Poslušajmo i drugo pitanje. Istoznačnica riječi glazba je... Pretpostavljam da ćete svi doći do riječi muzika. Riječi žena i supruga su... Što mislite? Sinonimi, odnosno bliskoznačnice. I posljednje pitanje. Sinonimski par čine dvije riječi. Razmislite malo. Sinonimski par čine dvije riječi istog ili sličnog značenja. Eto djeco, ukoliko ste i sami odgovorili točno na ova pitanja, onda ste dobro slušali. I evo djeco, došli smo do zadnjeg današnjeg zadatka. Za ovaj zadatak bit će vam potrebni vaši pametni telefoni. Na poveznici menti.com otvorit ćete digitalni alat koji se zove Mentimeter. Utipkajte Menti kod 720104 ili jednostavno svojim kod čitačem očitajte ovaj navedeni kod i odgovorite na pitanja koja glase. Napišite što više sinonima za sljedeće pojmove koje vidite ovdje na slikama. Nemojte nikako zaboraviti na vaše dijalektne riječi. Veselim se vašim odgovorima koje ću pročitati i pozdravljam vas do nekog sljedećeg susreta. Doviđenja, djeco!